Večeras u Dnevniku donosimo. Ulazak Hrvatske u Europsku uniju označio je i novi način carinjenja robe. Prema riječima polaznika seminara, u organizaciji Riječke županijske komore informatizacijom se postiglo puno, a klasična papirologija od 1. srpnja je prošlost. Nakon višemjesečne potrage pronađeni investitori kreće realizacija HNS-ovog milijunskog projekta izgradnje novih privezišta. U Kraljevici dovršetak izgradnje već ovog ljeta, do idućeg i u Bakarcu. Najavljeno pokretanje i drugih razvojnih projekata s ciljem zapošljavanja lokalnog stanovništva i prosperiteta Kraljevice. I u Istri je HNS bio aktivan, naime u njihovoj organizaciji održan okrugli stol na temu Novi motivi dolaska u hrvatskom turizmu, financiranje projekata iz EU fondova. Uz povike Adio Pola, većina Puljana, uglavnom članova i simpatizera inicijative Volim Pulu za Muzil, sinoć je demonstrativno napustila Dom hrvatskih branitelja, gdje se odvijalo javno izlaganje o izmjenama i dopunama generalnog urbanističkog plana i prostornog plana grada Pule. Povrat knjiga bez zakasnine te 50% popusta na godišnji upis za maturante pogodnosti su koje sveučilišna knjižnica nudi svojim starim i budućim korisnicima u okviru Dana otvorenih vrata. Manifestacija će biti zaključena u petak 15. studenog u podne predstavljanjem e-knjige iz American Cornera. Neobična izložba otvorena na odsjeku za germanistiku i stripovi u nastavi stranog jezika slikama 55 umjetnika iz bivšeg DDR-a koji su se na ovaj način odupirali željeznoj zavjesi. Projekt je to kojim će studentima germanistike kroz stripove i crteže omogućiti lakše usvajanje gradiva i shvaćanje njemačkog jezika. Izložba je realizirana zahvaljujući Goethe institutu iz Beča i riječkom odsjeku za germanistiku filozofsku. U Pulskoj zajednici Italijana predstavljen je pilot projekt Umjetnost odgoja, koji će se tijekom ove odgojno-obrazovne godine provoditi u Pulskom dječjem vrtiću na talijanskom jeziku Rin Tin Tin i talijanskoj osnovnoj školi. Ulazak Hrvatske u Europsku uniju za carinike je značio uvođenje novog sustava uvoznog carinjenja robe. Krenuli smo 1.7. je carinska uprava RH krenula sa elektronskim razmjenom podataka, znači nema više papirnatog poslovanja, nego isključiva je komunikacija gospodarstvenik RAIS, odnosno gospodarstvenik uvozni sustav carinjenja obavlja se preko znači elektronskih poruka, znači isključiva je komunikacija bez papirnata. Sama činjenica što je to novi sustav, naravno da ima problema, ali zato smo i danas došli tu da evo eventualno kažemo na probleme koji se javljaju, koji su ajmo reći uobičajeni u ovoj početnoj fazi, koji se pojavljuju u ovoj početnoj fazi, tako da evo nadamo se da ćemo makar malo pridonijeti boljem razumijevanju ovog novog sustava. Polaznici seminara upoznati su s obvezama i pravima deklaranata, odnosno njihovog zastupnika u postupku carinjenja robe, kao i mogućnostima i uvjetima na koji se mogu zahtijevati određeni instituti vezani uz carinjenje. Najveća promjena u cijelom sustavu koja je napravljena da je znači, carinska uprava sa danom ulaska u Europsku uniju napravila jedan iskorak, tehnološki iskorak u smislu da smo kod uvoznog carinjenja prešli na bespapirnato poslovanje. Dakle, da se uvozne carinske deklaracije podnose elektronički, da se elektronički procesuiraju, odnosno da se roba isto tako kontrolira kada se za to ocijene potrebe, a ostatak robe za koje se ocijeni da se neće kontrolirati, takve se pošiljke puštaju automatski. Znači, potpuno informatiziran sustav koji je znatno ubrzao protočnost naših carinskih mjesta za carinjenje. A da je informatizacija u potpunosti zaživjela, svjedoče polaznici seminara koji ističu kako im je nakon 1. srpnja, otkako je klasična papirologija otišla u povijest, poslovanje olakšano. U početku je bilo problema malo dok se nismo svi zajedno usuglasili i upoznali dokumentima, jer na koncu to su sve novi dokumenti bili i kako nama, tako i carini i tako dalje. Sada to ide. Od 1.7. za nas se znatno pojednostavilo pitanje uvoza, izvoza i te papirologije, s obzirom da je većina naših dobavljača iz Europske unije, mi smo s ovim dobili na brzini, na nekakvoj propulzivnosti i jasno puno manje je dokumentacije i uštede su tu i po pitanju transporta i svega skupa. Što se tiče dokumentacije za zemlje iz kojih se još uvijek uvoz tretira
kao uvoza, ne stjecanje dobara. Ta dokumentacija, koliko znam po govoru našeg špeditera koji dalje za nas obavlja uvozne dokumente, kod njih je to riješeno sa ovim novim propisima i eto, i oni su se uhodali, trebalo je malo prilagodbe, ali mislim da to sve funkcionira. Unatoč činjenici kako se preko noći krenulo na informatizaciju, pomoćnica ravnatelja sektora za carinsku tarifu ističe kako je prilagodba tekla odlično uz tek neznatne probleme. To uvijek postoji, mada velim u ova prethodna 4 mjeseca je to bilo stvarno vrlo rijetko i na vrlo kratki period. Ja ne znam da je ispad jedan bio duži od pol sata, ne znam ni da je toliko trajao. Mislim, stvarno nije bilo gotovo nikakvih problema što se tiče tehničke primjene. Seminar HRAIS, novi sustav uvoznog carinjenja robe, bio je namijenjen gospodarskim subjektima koji posluju u području uvoza, međunarodnog otpremništva i međunarodnim prijevoznicima koji su o temi slušali od predstavnika Carinske uprave Republike Hrvatske. Uzimajući u obzir činjenicu da je pohađanje ovakvih predavanja pomoglo polaznicima u prilagođavanju pravilima koje su nam nametnuta ulaskom u Europsku uniju, zaočekivati je kako će se organizacijom novih seminara od strane Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Rijeka doći do poboljšanja poslovanja i u ostalim granama gospodarstva. Napravljeno je sondiranje dna da bi utvrdili da nema arheoloških lokaliteta. Kad neće država ni županija, hoće HNS Kraljevice. Dvojica ambicioznih mladih ljudi svoju su viziju budućnosti tog područja odlučili i konkretno realizirati. Marine će na području Kraljevice i Bakarca već od sljedećeg ljeta biti normalna pojava, a projekt vrijedan više od 4 milijuna eura doživjeti svoju realizaciju. Potvrda glavnog projekta za sva tri bazena, radi se o bazenima Kraljevica, Bakarac i Dobra, koji su logički povezani i radi se o smještenim kapacitetima brodova do 12 metara u grubo 140 vezova. Međutim, u ljetnim mjesecima se može iskoristiti i vanjski dio tih privezišta za vezanje drugih većih plovnih objekata, pretpostavljam i turističkih brodova pa i jahti. Priča je krenula još prije 3 godine kada je Lučka uprava Bakar Kraljevica krenula u izradu projektne dokumentacije luke otvorene za promet i privezišta na području Kraljevice, Bakra i Bakarca. Jedno 6 mjeseci nam je trebalo rada na terenu da dođemo do investitora zainteresiranih, to je slovačka firma Sky Deal i naša firma Marinetek koji su zajednički ušli u tu priču. A prije mjesec dana potpisan je konačno i ugovor sa po jednim stranim i jednim domaćim investitorom. Jedna garancija, proveden je naravno i natječaj gdje su oni odradili i poštivali natječaj do kraja i gdje su dali bankovnu garanciju koja nam garantira da će projekt biti izveden i gdje su sami sebi skratili rokove, gdje su se obavezali da će u roku od godine i po dana investicija biti sagrađena. Njihova intencija je čak da do ovog ljeta bude privezište u Kraljevici gotovo, a do sljedećeg u Bakarcu. HNS-ovci razvoj Kraljevice vide u smjeru nautičkog turizma i zapošljavanja u tom sektoru. Drugi benefit je da će tu raditi 10 ljudi direktno, a najmanje 30 do 40 ljudi indirektno kroz servise, kooperaciju i ugostiteljske objekte koji će se tu napraviti, samog smještanog kapaciteta i tako dalje, smještaja ljudi. Širit će se tog usluga tog servisa, nadam se da će doći do povezanosti servisa i tako dalje sa škverom. I na kraju krajeva sam benefit grada je zapošljavanje tih ljudi, radna mjesta, naknada, komunalne naknade, koncesije i sve toga što grad ima od toga. A prvi čovjek Kraljevičkog HNS-a nije propustio naglasiti kako je realizacija projekta začeta još u vrijeme lokalnih izbora. HNS je u predizbornoj kampanji povodom nedavno održanih lokalnih izbora ušao s jednim motom da ćemo istjerati duhove iz grada Kraljevice. Dakle, smatrali smo da je grad uspavan, da ga treba probuditi, pokrenuti. I evo, možemo se pohvaliti da nedugo nakon što smo na tim lokalnim izborima preuzeli odgovornost za grad, dakle, neka 4 mjeseca nakon, smatramo da smo već uspješni.
Kraljevički HNS-ovci tu ne misle stati. Imaju spremno još nekoliko jednako kvalitetnih planova za ljepšu budućnost svoga grada i čitave regije. Goran Beus Richembergh istaknuo je da Hrvatska kreće s novom strategijom razvoja turizma kojoj će okvir biti stvaranje novih turističkih proizvoda i drugačije upravljanje turističkim destinacijama, budući s razvoj s konkurencijom više ne možemo igrati na klimu i smještaj jer ti aduti dovode do velike sezonalnosti, što nije dobro. Dodao je kako je Istra već napravila iskorak i učinila do sad najviše u razvoju našeg turizma, te da će morati učiniti i korak dalje kako bi novim idejama i programima produžila sezonu. Zbog dosadašnjeg rasta, koji se dijelom osim novca privatnih investitora financirao i iz županijskog proračuna, došlo je do financijskog iscrpljivanja. Stoga bi Istra svoj turistički rast trebala bazirati na novcu europskih fondova. U svakome slučaju i općine i gradovi u Istri na drugačiji način bi mogli postaviti svoje razvojne planove udružujući se i u takozvane lokalne akcijske grupe, takozvane lagove, jer je preko njih puno jednostavnije definirati potrebe, a onda i angažirati sredstva europskih fondova. Radi se o velikim sredstvima, radi se o otvorenoj utakmici i o tome tko bude imao bolju i kvalitetniju i održiviju ideju, taj će imati veće šanse za privlačenje sredstava. Tim bi se europskim novcima, dodaje Richembergh, mogla revitalizirati i neiskorištena državna imovina. Jedno od takvih je primjerice Muzil, koji je ovih dana postao prvorazredno političko pitanje grada Pule, a koji je proglašen područjem od posebnog državnog interesa. I ovdje ću odmah reći da ćemo mi kao HNS i podržati te ciljane izmjene GUP-a. Zašto? Zato što mislimo da je bolje da na tom području imamo turističke resore, javne sadržaje, jer kao što je rečeno 85% te površine će biti za društvene sadržaje, nego da danas imamo jedan zatvoren prostor kao što je Muzil. Moramo Pulu vratiti na Muzil, moramo Muzil vratiti u Pulu. Podsjećamo, prvo javno izlaganje u sklopu 15-dnevne javne rasprave trebalo se održati još koncem prošlog tjedna u gradskoj vijećnici, ali je ono odgođeno jer taj prostor nije mogao primiti sve zainteresirane građane koji su došli. Osim Muzila, izmjene i dopune prostornih planova ticale su se i drugih gradskih područja, ali ovaj je nekadašnji vojni kompleks zauzeo glavno mjesto u raspravi. Razlog sinoćnjeg napuštanja velike dvorane Doma branitelja bio je samo naizgled formalne naravi. Naime, većina prisutnih je negodovala zbog načina na koji se vodila rasprava. Htjeli su da oni sami postavljaju pitanja, a ne da ih resorni pročelnik Đordano Škuflić čita sa papirića, pa da onda na njih i odgovara. A nisu bili zadovoljni ni sa samim odgovorima, pogotovo kada bi ovaj spomenuo riječ golf. Evo samo jednog primjera. Golf teren je u skladu s prirodom, zato je to zelena površina, zeleni okoliš. Molim vas malo kulture, malo, molim vas, dajte malo, ako smo iole civilizirani, ponašajte se tako. Znači, činjenica je da golf teren je rađen u skladu sa valorizacijom krajobraza koja je napravljena i upravo je ta valorizacija pokazala da se, s obzirom na ono što se odbilja nalazi na parku Muzil, znači na području Muzil, može golf tu desiti i da neće uništiti ono što se danas nalazi na tom području. Radi se zapravo o suštinski različitim koncepcijama budućnosti Muzila. Na tom je velikom poluotoku, prema projektu Brijuni Riviera, predviđen turistički resort, čemu se protive članovi inicijative Volim Pulu, te svi oni koji su sinoć napustili Dom branitelja. Evo što sve osim golfa taj plan predviđa za Muzil. Na Muzilu su, znači, smješteni kapaciteti planirani unutar planiranih površina ugostiteljsko-turističke namjene i unutar nekih površina mješovite stambeno-poslovne, javne i društvene namjene. U okviru površina ugostiteljsko-turističke namjene, znači, imamo planirane su dvije hotelske zone Marie Louise sa ukupnim maksimalnim smještenim kapacitetom od 750 kreveta. Zatim imamo zonu hotela Muzil,
sa maksimalnim smještenim kapacitetom od 550 kreveta, zonu i zonu turističkog naselja Muzil sa maksimalnim smještenim kapacitetom od 250 kreveta. Sveučilišna knjižnica je tradicionalno otvorila svoja vrata ovaj tjedan, a ovogodišnji program nudi brojne pogodnosti, obila za knjižnice i neka zanimljiva predavanja. Knjižnica u kontekstu znanja je znanstveno-istraživačkog rada i u tokom predavanja bit će riječ poglavito o procesu postupku dobivanja znanja u znanstveno-istraživačkom radu i o tome kako se u svemu, tome knjižnice snalaze. Studenti su bili poprilično zainteresirani za temu. Iako su knjižnice danas opskrbljene knjigama, pa i ako nema u jednoj, ima u drugoj, a ako nema u Hrvatskoj, ima u drugoj državi. Barem danas do knjige nije problem doći, posebno uz današnju informatizaciju. Učenje knjižnicama samo po sebi nije opalo, jer studenti u velikoj mjeri dolaze u knjižnicu još uvijek učiti. A sad, koju vrstu građe oni koriste, to je drugo pitanje. Za očekivati je da će više koristiti PDF-ove i online izvore, ali opet sve to mogu dobiti također i u knjižnici, tako da oni i zbog toga dolaze u knjižnicu. A beletristika se najviše guta. Ta praksa čitanja beletristike ne da nije opala, nego da neće opasti još jako, jako dugo vremena, jer u narodnim knjižnicama ljudi iznimno posuđuju popularno štivo. Beletristiku, to je ono što se danas čita, tako da to jednostavno ne opada. Ovoga tjedna su ipak najzanimljivije razne pogodnosti. 50% popusta na godišnji upis za maturante, znači vrijedi samo za maturante, nije za studente. Opraštamo za kasninu na knjige koje se vrate tokom tog tjedna, tako da se to može lijepo iskoristiti. Danas je jedno predavanje, sutra je drugo predavanje koje je više organizirano u smislu obilaska knjižnice, da se korisnici mogu upoznati sa jednostavno sa knjižnicom kako ona funkcionira. Mogu doći u prostorije u kojima inače nikad, za koje nikad ne bi imali prilike vidjeti. Vrata knjižnice otvorena su do petka kad sve knjigoljupce očekuje dodatna poslastica. U American Corneru kolegica će voditi radionicu od 12 do 14 sati koja se tiče predstavljanja nove usluge, to jest novih e-knjiga koje smo nabavili za naš fond i jednostavno predstavljanje iPadova kao novih tehnologija u knjižnicama. Stripovi u nastavi stranog jezika, odnosno stripovi Mange & Co. Naziv izložbe koja je danas otvorena na odsjeku za germanistiku Filozofskog fakulteta u Rijeci, a koja bi studentima germanistike na zanimljiv način trebala omogućiti lakše razumijevanje njemačkog jezika, ali i povijesti. Sam začetnik je kustos Matijas Schneider, poznati berlinski kustos. Zanimljivo u ovoj izložbi je to što su zapravo svi plakati proizvodi umjetnika koji su živjeli u bivšoj demokratskoj republici Njemačkoj. A zanimljivo je to što su upravo crtali svoje radove i radili svoje radove u vrijeme kada je u demokratskoj republici Njemačkoj bilo zabranjeno konzumirati na neki način i crtati stripove, jer su stripovi izuzetno podsjećali na taj zapadni konzumerizam koji su Njemci u Demokratskoj republiki zapravo željeli u potpunosti izbjeći. Izložba je svojevrsna uvertira u radionice na kojima će sudjelovati studenti germanistike i koji su do sada pokazali odlične rezultate u nastavi stranog jezika na Goethe institutu u Beču. Diese Comics, wie sie auch hier in Deutschland nennen, Strip je sjajna prilika za korištenje u nastavi stranog jezika jer nam pruža kontekst koji je potreban za razumijevanje. Za razliku od samog teksta, dakle slika prenosi informaciju, kombinaciju riječi i slike. 26 plakata izloženo je na odsjeku za germanistiku zahvaljujući dugogodišnjoj suradnji Goethe instituta i Riječkog odsjeka za germanistiku. Tema ove radionice izložba je primjena stripova koji su jedan nekonvencionalni oblik učenja i poučavanja, metodičkog učenja i poučavanja, implementacijom takvih metoda u nastavi njemačkog jezika koja ponekad za studente zna biti dosta dosadna i suhoparna. Znači, mi kao odsjek smo istoga trenutka prigrlili inicijativu da se upravo tako nekonvencionalno sredstvo primjenjuje u nastavi i nadamo se velikom uspjehu. A jedna od poruka koju izložba ne želi prenijeti je olako shvaćanje stripa. Ističe voditelje radionice stripovi u nastavi stranog jezika na kojima će sudjelovati studenti germanistike. Wenn Sie an deutsche Comics denken,
Ne treba miješati naziv komik u njemačkom s etimologijom riječi komično smiješno. Ova izložba prikazuje stripove s vrlo ozbiljnim sadržajem. Ovo je ozbiljna umjetnost u Njemačkoj u posljednjih 30 godina. Izložba Stripovi Mange & Co, odnosno Stripovi u nastavi stranog jezika, otvorena je i za građanstvo i može se pogledati narednih mjesec dana u vremenu kada je Filozofski fakultet otvoren za studente. Projekt za cilj ima, kazala je ravnateljica Rintintina Tamara Brusić, pomoći roditeljima da shvate i razumiju svoje dijete, djeci pak da nauče živjeti u svom okruženju i društvu, da potom upoznaju sami sebe te na posljedku da stvore i nakon toga održavaju odnose s drugim ljudima. A ono ne najmanje bitno nam je ovaj prelazak iz vrtića u školu. Tako da s tom skupinom djece radimo na pilot projektu, a sve kako bi oni naučili i upoznali same sebe, kao što sam već rekla prije, ali i što je ono što možda roditelje najviše zanima, stvorili radne navike. Dodala je kako bez zajedništva djeteta, vrtića, škola i obitelji projekt nema smisla. Naime, nije dovoljno da roditelji, istaknuje Silvano Brunelli, voditelj znanstvenog centra, dovede dijete u školu i vrtić, već treba sudjelovati u kompletnom odgojno-obrazovnom procesu s ciljem da njegovo dijete postane bolji pojedinac, sposoban da se snađe u svakoj situaciji, posebice danas kada se svijet brzo mijenja. Istaknuje među ostalim kako treba težiti stvaranju pojedinca sutra aktivnih građana. Silvana Tijani Brunelli, njegova suradnica, poručila je pak kako se unatoč suprotnim mišljenjima ljudske vještine i sposobnosti stvaranja odnosa uče, baš poput engleskog ili matematike. U sklopu projekta planirane su radionice i predavanja za djecu, potom odgajatelje i nastavnike, te roditelje koji su prvi susret s talijanskim stručnjacima imali upravo jučer na temu odgoja s ljubavlju i čvrstoćom. Dodajmo za kraj kako je iduća radionica u sklopu ovog projekta na programu 10. prosinca u zajednici Italijana u 20 sati, a pozabavit će se temom pod nazivom Da i ne, odnosno negacije i odobravanja određenih postupka djetetu. Odazvati se radionici mogu svi zainteresirani roditelji, a ne samo oni čija djeca pohađaju zadnju godinu vrtića ili pak prvi razred osnovne škole. Dobrodošli su naravno i djedovi i bake. Evo i prognoze vremena. Sutra nas u Rijeci očekuje pretežno oblačno vrijeme sa sunčanim razdobljima. Kiša se očekuje u noći na petak, jutarnja temperatura 8, popodnevna 12 stupnjeva. Puhaće umjerena bura. U gori će prevladavati oblačnost mjestimičnom kišom koja će biti obilnija u noći na petak, a djelomice bi mogla prijeći i u snijeg. Jutarnje i dnevne temperature će se kretati oko 2 Celzijeva stupnja. Puhaće slab sjeverni vjetar. U petak kiša već od jutra, a obilnija se očekuje u poslijepodnevnim i večernjim satima, a puhaće i bura. Dnevna temperatura do 9 stupnjeva. U Gorskom kotaru od jutra kiša sa susnježicom, a tijekom dana obilna kiša, maksimalne temperature do 4 Celzijeva stupnja. Za vikend ostaje promjenjivo vrijeme, u subotu umjereno do pretežno oblačno sa sunčanim razdobljima, u nedjelju nestabilno vrijeme s mjestimičnom kišom tijekom čitavog dana, a obilnijom u večernjim satima. U gorskim predjelima umjereno oblačno sa nešto sunca, dok će u nedjelju biti mjestimične kiše, a temperature će biti u porastu. U gorskim predjelima umjereno oblačno sa nešto sunca, dok će u nedjelju biti mjestimične kiše, a temperature će biti u porastu. Na početku idućeg tjedna nastavlja se promjenjivo vrijeme s kišom koja će u noći na utorak i tijekom cijelog utorka biti mjestimice i obilnija. Kišovito će biti i u planinskim područjima, a u utorak se očekuje obilna kiša u večernjim satima. Dakle, pred nama je razdoblje promjenjivog i nestabilnog vremena sa nešto višim temperaturama.